bili ste aktivna sudionica Domovinskog rata. Mnoge žene su to bile, vjerojatno se toliko o tome ne priča. Kako je do vas došlo do odluke da se priključite tome? Ipak je to trebalo hrabrosti za tako nešto napraviti. Pa odluku nije trebalo dugo donositi kada se zapravo s jeseni 1991. godine, kad su počele te humanitarne pomoći, ja sam se tu aktivno angažirala i otišla u Gospić. Vidjela sam da su pobjegli i Hrvati, i Srbi, i liječnici, i civili, i ostala je šačica naših dečki koji se bore u gradu koji je okružen sa neprijateljskom vojskom. Ja sam shvatila zapravo da je moje mjesto kao liječnika u tom trenutku tamo. Jer liječnik isto tako mora biti tamo gdje je najpotrebniji i gdje zapravo može u tom trenutku odraditi nešto što ne može netko drugi ko nije te struke. To je bila odluka koja je bila teška i koju ponekad netko i kad se s ove distance gleda ni ne razumije. Vi ste i sami na svojoj koži dobro osjetili sve negativnosti rata. Ranjeni ste u akciji Medoslužja. U samoj akciji sam dva puta nastradala. Direktno je u jednom trenutku sanitetsko vozilo bilo pogođeno bestezajnom topa, a tu smo uspjeli izvući živu glavu, ja i moja sanitetska ekipa, sestra i vozač, ali smo nakon par sati sa drugim sanitetskim vozilom ušli ponovno, uzeli ranjenike i vraćajući se naletili na protutenkovsku minu, odletili u zrak, ružno. Kako netko tko je prošao sva ta ratna zbivanja danas gleda na Hrvatsku? Najstrašnije je za one koji su poginuli. Znate, vrlo često spominjem tri dečka koja su stradala 93. godine. Kad ovo pričam, onda oni će znati kojih se to tiče. Jedan dečko koji ima 18 godina, koji je bio dijete, koji je ranjen sa dum-dum metkom, to znači da je ranjen, izvukla sam ga živog, ali je na kraju iskrvario i umro. Kad vam on kaže, lupi petama, reci sve za Hrvatsku, ja ni dan danas tu pjesmu ne mogu poslušati, a da se ne sjetim toga. 20 godina je prošlo, ja nisam oboljela od PTSD-a, ja danas radim neki drugi posao, živim normalan život, ali morate se pitati da li je taj dečko uzalud poginuo. Jer ne znam da li se danas vrednuje na pravi način. Ne govorimo o pripadnicima ni jedne stranke, niti o ljudima koji su izrazito nacionalistički nastrojeni. To su ljudi iz ovog grada.